Druga tema, reforma prava na azil i regulaciju migracija, apsolutno nekom će opet s lijeve strane reći da je marginalna tema. Izuzetno bitna tema za Hrvatsku, kao i ova prva, jer ona ne nestaje, to nije nešto na dnevnom planu, to je nešto što je sad tu već među nama kontinuirano. Svjedočimo demografskom slomu u Hrvatskoj, svjedočimo odlasku, masovnom odlasku ljudi iz Hrvatske, gubitku stanovništva i naše vladi padne na pamet, za razliku od nekih vlada srednjoistočnih zemalja, bez problema staviti svoj potpis i dići ruku za to, za migrantske kvote i za činjenicu da ukoliko se ne želite pridržavati migrantskih kvota, da država treba isplatiti 20.000 eura po migrantu. Da ova vlada prepoznaje da ima demografski problem, da joj je stalo do ljudi koje gubi na dnevnom planu, davno bi se sjetila da ne 20, nego 200.000 eura pokuša uložiti u ostanak svakog građanina Republike Hrvatske. Nažalost,